Prvi znaci proljeća nekima donose proljetni umor i potrebu za ljenčarenjem, a mnogi tako provode i cijelu godinu. Tjelesno neaktivnih odraslih, ali i djece sve je više, što ozbiljno prijeti zdravlju. Stručnjaci za tjelovježbu stoga poručuju: trgnite se. Lijepo vrijeme napunilo je osječke terase. Ljenčarenje uz kavu mnogima je privlačnije od tjelovježbe, no Marija je sunčani dan radije provela na igralištu. Dolazim barem 3 puta tjedno, a nekad i svaki dan. Na fitness prave dolazi nakon posla kada neki radije prilegnu. Nema spavanja, nema nikakav kauč i fotelja, ništa, uvijek neka šetnja i tako. To mi je najbolje i najzdravije i jako se dobro osjećam. Proljetni vikend van je izmamio i druge rekreativce. Ipak mnogo je odraslih i djece koja se uopće ne kreću. Pokazalo je to istraživanje osječke ortopedske tvrtke Otos, provedeno među 400 školaraca. Problem je motorika djece. Djeca su sve više za računalom, za nekim igricama elektroničkog tipa. Više nemate djecu koja trče po ulici po 4-5 sati kao prije. Zbog toga su u suradnji s Dječjim gradskim vijećem organizirali veliku zajedničku jutarnju gimnastiku. Odazvale su se cijele obitelji. Došla sam s mamom, tatom i bratom da vježbamo. Ko će bolje djeci pokazati primjerom koliko je sport bitan za njihov razvoj nego njihovi roditelji. Djeca koja ne vježbaju imaju probleme s kralježnicom, koncentracijom i razvojem, a tegobe ne štede ni odrasle. Stručnjaci kažu promjene su moguće i bez mnogo znojenja, a vrijeme je idealno za prvi ubrzani korak. Bez obzira da li je to hodanje u nekakvom tempu šetanja i to je nešto i to je bolje nego ništa, ili je to nekakvo brzo hodanje, jogging, bicikl, role, znači nebrojene su mogućnosti. Već 3 puta na tjedan po najmanje pola sata kretanja pokrenut će uspavane mišiće. Priroda je svoj proces pokrenula, na potezu ste vi.